Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i pomoli se. Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu, one koji si mi dao, da budu jedno kao i mi. Dok sam ja bio s njima, ja sam ih čuvao u tvom imenu, njih koje si mi dao i sačuvao, te nijedan od njih ne propade, osim sina propasti, da se pismo ispuni. A sada k tebi idem i ovo govorim u svijetu, da imaju puninu moje radosti u sebi. Ja sam im predao tvoju riječ, a svijet ih zamrzi, jer nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih očuvaš od zloga. Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Kao što ti mene posla u svijet, tako i ja poslah njih u svijet. I za njih posvećujem samog sebe, da i oni budu posvećeni u istini. Riječ Gospodnja. Braći i sestre, danas se želim obratiti vama poput Svetog Ivana Apostola. On svojoj zajednici kaže ljubljeni. Dakle, vi ste ljubljeni. Hoću reći da nisam nikakvu Ameriku novo otkrio, jer već ima dvije Amerike otkrivene, čini mi se, ako se ne varam. Ali hoću vama reći da ja vas ne volim toliko koliko vas Bog voli. I zato ste ljubljeni. Jer to je Božja riječ. I želim da otkriješ tu Božju riječ. Bog me ljubi. Da to ne bude samo floskula. Da, ljubi me, znam. Je. Neko mi je rekao na vjeronauku. To nije to. Nego, brate i sestro, ljubljeni, ti koji čuješ sad ovu riječ, želim da ta istina odjekne u tvom srcu. Ljubljen sam. Ne znam, jeste li imali ikada jedno iskustvo onako da ste htjeli pobjeći s ovog svijeta. Ja sam imao to više puta. Kao da ne pripada ovom svijetu. Ako ste imali, onda možemo si pružiti ruke. Ako niste imali, onda ćete imati. Sigurno, jer to kad tad dođe na tebe. Sami sigurno znate da jednostavno ljudi lažu, varaju, mrze. To su činjenice. To se događa oko nas. I onda ti imaš to iskustvo u sebi, taj problem. Pa Bože dragi, ja želim živjeti ljubav, želim živjeti istinu. Dakle, ja ne pripadam ovom svijetu. Jer to se sve događa oko mene. A zašto se to događa? Zašto ljudi mrze? Zašto ljudi varaju, kradu, lažu? Osobito lažu i mrze. O tome želim progovoriti najviše danas. Zašto? Pa stvar je vrlo jednostavna. Odgovor je u ovom današnjem evanđelju koje smo malo prije pročitali. Tu je odgovor, brati i sestri. U toj Isusovoj molitvi. Prvo, želim da znaš da ti si sada na ovoj molitvi, na ovoj svetoj misiji, u ovoj crkvi i da zajedno s Isusom moliš, da zajedno s Isusom prinosiš svoju žrtvu. To ti sada radiš jer si svećenik. Isti svećenik. Ne kao ja, ali svećenik, svopći svećenik. Zato možeš prinijeti Bogu žrtvu milu svoje srce. Dakle, od toga ćemo poći. Sad ćemo se prebaciti na svijet. Neko će reći, pa u knjizi Postanka piše da je svijet stvoren po Božjoj riječi. Kako onda svijet ne valja? Kad Bog svaki put kad je stvarao svijet, rekao je, dobro je, dobro je, dobro je. A kad je stvorio čovjeka, rekao je, ovo je predobro. Onda što tu ne valja?
Dragi moji, u tome svemu ne valja grijeh. Grijeh prvih ljudi, koji su bili toliko pametni da su htjeli biti poput Boga. To se i dan danas ponavlja, odmah kažem. I prepoznajemo to oko sebe. Zato su oni izabrali grijeh. Zato su dozvolili đavlu da preuzme ovaj divan, krasan svijet, da on preuzme po svoje vladanje, po svoje ruke. I to se dogodilo što se dogodilo. Svaki čovjek koji danas odabire grijeh, koji želi živjeti u grijehu, zapravo živi u tami, zapravo se podliježe djelovanju zloga duha, ne bori se više, jer njemu sve jedno u životu. Grijeh ili nije grijeh, takva su pravila u životu. Treba lagat, treba mrzit, to je sastavni dio. Makar šta, to nije istina, braći i sestre. Blago svakome tko vjeruje da je Isus Krist, jer po njegovu imenu ima oproštenje grijeha. Ako vjeruješ da je Isus Krist, već sada, kao što kažu djela apostolska u 10. glavi, imaš oproštenje grijeha, koje se dakako vidi i može se opipati u svakom sakramentu ispovjedi. Već sada ti se praštaju grijesi. Onaj koji ne vjeruje, kaže sveti Ivan, u svom evanđelju, 3. poglavlje, tamo negdje 17. 18. redak, on kaže, onaj koji ne vjeruje podliježe sudu. Na grčkom sud znači krizis. To sve nas asocira samo na jednu riječ, kriza. Brate i sestro, ako mi ne priznajemo Isusa Kristom, ako ne vjerujemo da je On Mesija, dakle, ljudi koji odbacuju Mesiju Isusa, onda oni su u velikoj krizi. To je najveća kriza. Dakle, to su ti ljudi koji stvaraju to područje svijeta, koji ulaze u to zlo. To je to područje svijeta, koje je kontradiktorno svjetlu, koje je kontradiktorno ljubavi, koje je kontradiktorno svemu dobrome. To je to područje. Kroz grijeh ono se događa. To je ta neka zona. Tu gdje ima puno magle, to je ta zona. Zona grijeha. Kriza. Kriza u životu, kriza u svemu. U obitelji i tako dalje. Onda više nema ljubavi. Jednostavno nema. Samo su neki dogovori, samo su neki obračuni. Onda brak postaje na kraju krajeva samo ugovor između supružnika. Jer tu više nema ljubavi. Jedno drugo nema više što darovati. Braći i sestre, mi smo sretni jer vjerujemo da je Isus Krist. Zato smo ponovno rođeni po vjeri i u sakramentu krštenja. Toliki ljudi dolaze krste djecu, ne samo ovdje u ovu crkvu, nego inače po svim crkvama. Braći i sestre, i vi ćete prinijeti jednog ili svog unuka, ili svoje dijete, vi studenti, to će biti uskoro. I onda, i što onda? I što onda? Što to za tebe znači? To što to za tebe znači, to će značiti za tvoje dijete. Vjeruj mi, bar na prvu ruku. Ako ti sada vjeruješ da je Isus Krist, tu ćeš vjeru prenijeti tom djetetu. Da to ne bude samo puki običaj. Međutim, mi smo rođeni ponovo, ne iz tjelesne požude. Mi smo rođeni u sili Duha Svetoga od ozgor, kako je Isus je rekao Nikodemu. Od ozgor, brate i sestre, si rođen. Zato ja sam ljubljen, ja sam voljen, ne može biti i ne smije biti floskula. Znam, da, da, samo ti pričaj. Ne, to nije tako. Ti si stvarno rođen. Od ozgor, po Božoj milosti. I zato Isus za tebe moli. To je nevjerojatno. Kako Isus moli za nas? Vrlo jednostavno. Jer je On svećenik. Sa djecom uvijek imate brigu, jel tako? Tako mi smo Božja djeca. Pa zato Bog se zauzima za svoju djecu. Zato Isus moli za nas. On je veliki svećenik čija žrtva inače nikada neće prestati. Ona je stalno tu. Njegova žrtva. I znak te žrtve je sveta misa. I ti si sad u toj žrtvi. I ti si sad u toj žrtvi, brate i sestro. Zato je važna tvoja sabranost. Važan si ti. Isus moli za tebe, zamisli. Njegova ljubav je savršena u nama. Božja ljubav, kao što kaže sveti Ivan u današnjem drugom čitanju, to je njegova poslanica, prva poslanica, 4. poglavlje, kaže, Božja ljubav je savršena u tvom srcu, brate i sestre. Znate što? Mi često mislimo da ako već Bogu kažemo ja ću biti dobar,
ja ću biti bolji, onda će on nas više voljeti i ljubiti. To nije istina. Bog nas ljubi, kao što kaže Sveti Pavao, i zavolio nas je dok smo bili griješnici. To nije tako. A rek, ljubit ću te sve više i više ako više to i to ne radiš. Ako budeš dobar, ako budeš slušao mamu i tatu i ne znam, sve ljude ćeš onako lijepo gledat, onda ja ću te više voljeti. Ne, to nije tako. Bog ljubi jednako. No, to nije neki poticaj da sad, onda ako me ljubi, bez obzira li sam griješan ili nisam griješan, onda ajmo griješit. To nije poticaj za to. To je preuzetnost. Nego hoću ti reći, brate i sestro, da shvatiš Božju ljubav. Tu njegovu brigu za tebe. Da te on strašno ljubi. Ludo ljubi. Voli. I nikada neće prestati voljeti i ljubiti. A kad to shvatiš, što je nama vrlo teško shvatiti, jer ljubav se ne vidi. Ljubav se može samo osjetiti. Ali i Boga ne vidiš. Ali ga osjećaš i vidiš po djelima njegovim. Je li tako? Tako i s ljubavlju. I kad shvatiš da Bog te stvarno ljubi, onda ćeš biti radostan i sretan. Onda u trenutku najvećeg i najtežeg grijeha sjetit ćeš se Boga koji stoji kraj tebe. Koji je tu, kraj tebe. I ako svojim duhovnim očima u svojoj savjesti prepoznaš tu ljubav koja je kraj tebe, ja ti, brate, jamčim i sestro, da nećeš više teško griješiti. Da ćeš izbjegavati mržnju, da ćeš izbjegavati laž. Jer je Bog tu, kraj tebe. A ako znaš da je ta savršena ljubav u tebi i s tobom, vjeruj mi, nikada više nećeš sagriješiti. Čuvat ćeš se i najlakših grijeha. Uvijek ćeš na vrijeme dolaziti na svetu misu. Uvijek ćeš sa radošću izlaziti iz crkve, ali ne zato što je već završila sveta misa, kako danas kratko priča. Ne zbog toga, nego zato što je Isus u tvom srcu, zbog toga. Zato što znaš da On moli za tebe. I sa radošću ćeš poći i postat ćeš stvarno Isusovim svjedokom. Braćo i sestre, mi možemo pobjeći iz ovoga svijeta, ali to neće ništa promijeniti. Svijet onda neće se promijeniti. Nego ta ljubav koju ti nosiš u svom srcu, u istinu ta ljubav može promijeniti svijet. Samo ta ljubav, jer to je ljubav božanskog podrijetla. I samo ona može promijeniti svijet. Ne bih želio da to postane ova propovjed, nagovor, kateheza. Ne bih želio da postane klišej. Opet ponovio isto, opet nešto rekao, a ništa neće se promijeniti u mom srcu. Pravo obraćenje je promjena glave. Jasno, mi ne možemo odsjeći glavu, baciti iza sebe i neku drugu si uzeti od neke, ne znam, manekenke ili od nekog glumca ili nogometaša ili ne znam koga. To ne možeš. Iako misliš da su to savršeni ljudi, ne možeš. Ti moraš sam promijeniti svoje srce. Ti sam moraš promijeniti svoju glavu. Ti sam, brate i sestro, tek onda je pravo obraćenje. Tek onda je pravi život u ljubavi, u istini i u jedinstvu. Jer onaj koji razarava nije od Boga. Brate i sestro, želio bih da svi shvatimo tu ljubav. I meni je to teško shvatiti o čemu govorim. Nemojte misliti da sad ja to sve znam, da sam to negdje pročitao. Nego to moja čežnja, to je moj cilj. Kako je svaki dan kročim zajedno s vama. Amen.